Ono što govorimo o Bosni i pjesnici kad je porede je sa majkom. Nedžad Ibrišimović je o tom kazivo u svojim pjesmama i svi smo znali da je ona takva, a jeste i lijepa. Sviđa se ona mnogima i zato na nju kidišu. Nije ona ovakva kako je crtaju, da nije lijepa, da nije dobra, ama nikad se za nju ni otimali ne bi. Ali u njoj ima neko ko se sa njom rodio, koji ima gen kao Bosna. Gen kao Bosna imaju Bošnjaci koji su nekad od Ilira postali pa slavenizirani, pa progovorili jezikom naroda oko nas, pa kažu da smo Slaveni. Nekad smo, ali smo dobri i Slaveni, a dobri smo i Iliri.